Večeras u Dnevniku donosimo. U Karlovcu je uz Dan državnosti obilježen i Dan hrvatskih branitelja Karlovačke županije te Dan hrvatske kopnene vojske. Povodom Dana državnosti i Dan otvorenih vrata u Muzeju domovinskog rata na Turnju. Pedala Laganini održala biciklijadu u putevima 110. brigade. Poštovani gledatelji, dobro večer. Danas je Dan državnosti. Obilježava se u spomen na konstituiranje prvoga demokratski izabranog višestranačkog sabora 30. svibnja 1990. godine. U Karlovcu je uz Dan državnosti obilježen i Dan hrvatskih branitelja Karlovačke županije te Dan hrvatske kopnene vojske. Povodom Dana državnosti i Dana hrvatskih branitelja sve sudionike proslave pozdravila je županica Karlovačke županije Martina Furde Hajdin. Pozdravljam sve braniteljice, branitelje, pripadnike udruga proizašlih iz Domovinskog rata, ali i obitelji onih koji danas više nisu sa nama, koji su podarili i žrtvovali svoje živote da bi mi danas živjeli u miru i slobodi. Nakon prvih demokratskih izbora pre 32 godine, konstituiran je Hrvatski sabor. To je bio temelj državnosti i temelj demokracije, ali do slobode i mira čekali smo dugih 5 godina. Prošli smo domovinski rat, prošli smo i svjedočili smo stradavanju, mnogim žrtvama branitelja i nedužnih civila. Oni su svi danas zalog da mi koji živimo i radimo, nošeni i zahvalnošću, ali i dugom, moramo pokazati kako se u slobodu i miru može i treba voljeti domovina. Naš rad mora biti nesebičan, savjestan, pošten. Moramo voditi računa jedni o drugima, poštivati jedni druge i uzajamno se razumijevati. Gradonačelnik Damir Mandić zahvalio se svima koji su se potrudili oko organizacije ovog dana. Vjerujem da je ovaj dan kao Dan branitelja Karlovačke županije prije svega dan za druženje. Vjerujem da ćete ga iskoristiti da se nakon evo, 2 godine ponovno vidite i na neki način porazgovarate u ovom prigodom. Danas je i Dan državnosti. Prije 32 godine Hrvatska je postala slobodna i demokratska država. Vi ste je u Domovinskom ratu obranili. Obranili ste i slobodu i demokraciju. I ono što nam je vjerojatno svima na srcu, država je iznad svih nas. Koje god boje bili, dresova bili, što god, kako god, ali država je ono što nas spaja. Hvala vam na vašoj žrtvi i što danas možemo živjeti u slobodi i demokraciji. Danama koji smo danas ovdje, koji živimo ovo vrijeme, je da radom, kreativnošću, marljivošću, poštenjem vratimo dug svima onima koji nisu danas ovdje s nama. Živjeli! Svi sudionici imali su priliku vidjeti i vježbu specijalne policije. Od jutra je na Vunjskom polju trajao cjelodnevni kulturno-umjetnički program prezentacija braniteljskih udruga uz pokazne vojne vježbe specijalne policije, Hrvatske vojske, vatrogasne zajednice i Gorske službe spašavanja. Karlovačka županija i grad Karlovac osigurali su i besplatan grah za građane, a sve je završilo koncertom Marka Perkovića Thompsona u sportskoj dvorani Mladost. Jedna od braniteljskih udruga koja je predstavila svoj program na Vunjskom polju je udruga 110. brigade, koja broji oko 150 članova. Podijeljeni su na 6 klubova u kojima se odvijaju različite aktivnosti, a za koje sve više pokazuju interes i mlađi naraštaji. Više o tome ispričao nam je predsjednik udruge Srđan Fot. Da, javljaju se mlađi ljudi, interesiraju se kako mogu ući u naše članstvo.
imamo inicijativa je na nivou udruge da se osnuje klub mladeži, ne znamo još točno kako će se zvati, a okupljalo bi ne samo djecu naših bivših pripadnika, nego i djecu svih ostalih branitelja. Također ne moraju ni biti djeca branitelja. Jo? Ko je god zainteresiran, mi smo otvoreni. Naravno, vrijeme prolazi, sve smo stariji i stariji i nakon naše normalno smrti ovoga, neko mora nastaviti to sjećanje na našu postrojbu. Jeste li imali neke posebne promotivne aktivnosti kako bi privukli mlađe ili je to eto spontano došlo? Jedno i drugo, znači sama inicijativa javila se kad je bio potres na Banovini, organizirali smo odlazak tamo u Petrinju i u Glinu, tako da nam se javilo i putem Facebooka i drugih mreža dosta mladih ljudi koji su nam se htjeli pridružiti. I evo, kažem, kroz takvu aktivnost koju smo imali, rodila se ideja i za to. Podsjetimo, kroz 110. brigadu u Domovinskom ratu prošlo je više od 7.500 Karlovčana. Više od 450 ih je bilo ranjeno, a 109 ih je poginulo. Predsjednik braniteljske udruge policijske ispostave Barilović Ivan Mihalić s nama je podijelio svoja sjećanja iz Domovinskog rata. U ratu smo bili jedina postrojba koja je osnovana iz razloga tih ratnih zbivanja još 1990. i cijelo vrijeme rata naša ratna postrojba bila je na prvoj crti bojišnice sa jedni te isti ljudi neprekidno na liniji razdvajanja na samoj korani. Tako da bilo je to teško doba u tom periodu, ajde, hvala Bogu, sve je lijepo završilo. Imamo ranjenog jednog, snajperskim hicom je bilo ispred policijske ispostave pogođen u ruku i teško mu je stradala ruka, tako da je još invalid unatoč svih mogućih liječenja. Poginulo je također jedan pripadnik policijske ispostave. Tako sam i rekao na početku da smo imali puno sreće, da toga nije bilo više. Braniteljska udruga policijske ispostave Barilović sada ima 64 člana. Svake godine su sve brojniji, kaže Mihalić. Tradicionalno, povodom Dana državnosti, Muzej Domovinskog rata na Turnju otvara svoja vrata za sve posjetitelje. Prilika je to za sve da se prisjete i bolje upoznaju s događajima iz Domovinskog rata. Kako je to već postao običaj, Muzej Domovinskog rata na Turnju povodom državnih praznika otvara svoja vrata za sve one koji se žele bolje upoznati s okolnostima koje su dovele do Domovinskog rata, tijekom događanja, akcijama, naoružanjem koje se koristilo i odorama koje su se nosile. U muzeju može se razgledati stalni postav pod nazivom Karlovac 1991. do 1995. godina, koji govori o zbivanjima neposredno prije Domovinskog rata, tijekom Domovinskog rata na širem karlovačkom području. Može se ukupno vidjeti 3,5 sata multimedije i nešto više od 400 originalnih muzejskih predmeta. Također, izložba je interaktivna i primjerena je za djecu. Djeca imaju posebni pedagoški kutak na kome mogu se posebno i zabaviti. Iako je muzej otvoren prije 3 godine, mnogim Karlovčanima ovo je bio prvi posjet. Nakon obilaska postava svi su puni doživljaja i emocija. Prvi puta, kako vam se? Prvi put smo tu, evo, inače sam isto iz Karlovca, nije do sad bilo prilike, klinci su bili dosta maleni, jel, pa smo ih učili i njihov djed je poginuo u ratu, bio sudionik Domovinskog rata, pa smo ih sad doveli malo, jel, da im pokušamo sad približiti ovoga sami tijek tog svega što je bilo. Evo. Eto, tako. Kako vam se svidio muzej? Lijepo, prekrasno, sam i taj početak, lijepo složeno, jel, za ajmo reći, za nekog ko nije u tome sudjelovao, da shvati o čemu se tu radi, evo, stvarno nešto jako lijepo za vidjeti. I za sve nas mlađe koji nismo u tome sudjelovali, pa i za evo, od same djece, da imaju povijest o tome što je bilo. Pa lijepo je za vidjeti, da se vidi kak je to bilo, da se nikad to ne bude više ponovilo nešto tako i dobro je, mislim, da mladi upoznaju kako to je.
bolje shvaćam kako je baš bilo i da je to bilo jako teško i njima i da. Evo ga, jako je lijepo napravljeno, ne možemo reći. Svako treba, svaki građanin tu i tamo malo doći i posjetiti se na sve te dane. I se opet probude emocije, sjećanja na sve što je bilo 90. Nažalost da. Evo ga, sada je malo dijete tu dokaz. Mama, idemo van, gdje je izlaz? Mislim, taj zvuk i sve to, naravno, danas podsjeća. Evo, danas smo iskoristili priliku da posjetimo muzej, danas prigodom dana, da uz put obiđemo obiteljski krijan krug i to je to u biti. Lijepo je, sadržaj je prigodan i naravno se da će doći to više ljudi kao i što smo mi došli. Jel vam ovo prvi put ili? Prvi puta, da. Mi inače živimo u Karlovcu, ali nismo nikad išli. Obaveze, evo ga, danas je tako, danas slobodni smo doma, tako da smo došli. Kako vam se svidio postav? Pa, fora je, nisam nikad bio, uglavnom moderno, interaktivno, sviđa mi se. Za sve koji danas nisu uspjeli posjetiti muzej, za to imaju priliku svakog dana do 18 sati. Održan je jubilarni 20. susret starodobnih vojnih vozila u organizaciji počasnog voda ZNG 91. Stari plac i cijelu županiju ponovno su okupirala sjajna izdanja vojnih vozila koja iz godine u godinu privlače pažnju građana. Povrci vozila i brojnoj ekipi sudionika u Novigradu na Dobri pridružio se i ministar hrvatskih branitelja Tomo Medved. S obzirom na to da je 28. svibnja i Dan Hrvatske vojske, ministar je čestitao svim današnjim i bivšim pripadnicima njihov dan, a pohvalio je i susret starodobnih vojnih vozila. Manifestacija hvale vrijedna, izrazito dobro popraćena, sa velikim brojem oldtimera, starih vozila iz vojnog programa, sa velikim brojem hrvatskih branitelja, članova njihovih obitelji, koji evo svake godine okupljaju na današnji dan hrvatske branitelje, a danas evo zahvaljujem se ovdje domaćinima u Novigradu na Dobri i vjerujem da će ovaj program, bez obzira na loše vrijeme, na kišu, da će u skladu sa predviđenim programom biti proveden. Posebno se zahvaljujem brigadiru Dubravku Halovaniću i njegovom timu na energiji i na entuzijazmu koji ulaže u očuvanju i sjećanju na domovinski rat, bilo kroz druge oblike okupljanja, bilo kroz ove susrete. Iz Čistoće Karlovac javljaju kako se ovaj tjedan pomiče odvoz miješanog komunalnog, reciklabilnog i biorazgradivog otpada. Umjesto danas, odvoz će biti organiziran sutra. Odvoz od sutra bit će organiziran u srijedu, od srijede u četvrtak, od četvrtka u petak, dok će u subotu, 4. lipnja, biti organiziran odvoz otpada od petka. Danas reciklažna dvorišta na Ilovcu i Malešvarči ne rade. Socijalno-radna zadruga Sfera je osnovana prije više od 2 godine i broji 10 članova. Cilj je bio proizvodnja i prerada svježeg voća i povrća, a sve se pretvorilo i u trgovinu. Bili smo na danu otvorenih vrata i saznali više o ovoj braniteljskoj zadruzi. Trgovina pod nazivom S grunta do stola dio je projekta Sfere, kazala nam je upraviteljica zadruge Lucija Žarković. Ovdje se mogu pronaći proizvodi lokalnih OPG-ova, ali i drugi s područja cijele Hrvatske. Zato smo danas osnovali u biti ovaj prvi dan otvorenih vrata. Htjeli smo zapravo promovirati te domaće proizvode i pozvati ljude da isprobaju naše domaće proizvode i sve ostale domaće proizvode iz cijele Hrvatske, ali isto tako smo surađivali sa Medicinskom školom Karlovac kako bi promovirali zdravu prehranu i onda su naravno i učenici Medicinske škole Karlovac ponudili svim posjetiteljima da im se besplatno izmjeri tlak, šećer te saturacija. Profesorica savjetnica iz Medicinske škole Karlovac Sanja Penić ispričala je o projektu koji provode, a odnosi se na zdravu hranu. Ove godine smo u jednom e-twinning projektu Zdrava hrana svakog dana. U projekt je uključeno 6 škola, što osnovnih, što srednjih škola, a mi smo uključili učenike 3. B razreda smjera medicinska sestra, medicinski tehničar, opće zdravstvene njege. Prošle godine smo imali jedan projekt, a ove godine ovaj projekt radim i u suradnji sa kolegicom Marijanom Lukšić-Puljak. Cilj je da zapravo naučimo što je zdrava hrana,
koje nam namirnice mogu zamijeniti nekakve obroke na koje su učenici navikli, jer smo počeli s anketom i vidjeli da se većina naših učenika hrani pekarskim proizvodima i onda smo željeli kroz različite edukacije promijeniti to. Pa smo uveli mjesec dana da nose učenici hranu od kuće, što se pokazalo vrlo učinkovito, jel? Imali smo nekoliko edukacija korisnih, koji to mogu biti zamjenski obroci i tako, eto, sad i danas zapravo radimo diseminaciju ovog projekta, što nam je ujedno i suradničko učenje, jer smo dobili i niz savjeta kako se zdravo i pravilno hraniti. Učenik Mario Glasnović sudjelovao je u istraživanjima o tome kako se ljudi danas hrane. U današnje vrijeme ljudi dosta koriste tu brzu prehranu, malo lošije se hrane, ali opet nije toliko loše koliko bi moglo biti. Osim što su učenici medicinske škole ovdje mjere vitalne funkcije i savjetuje osobe kako se zdravo hraniti, moramo spomenuti da su tu i naši partneri u projektu Srednja škola Vrbovec, smjer kuhari, izradili recepte kroz ovu godinu, što smo mi suradničkim učenjem nekako naučili da nije dovoljno samo savjetovati o zdravoj prehrani, već da neko to mora i napraviti, iskuhati, ispeći ili što već raditi s tim. I u sklopu toga imamo ovdje danas recepte koje su učenici kuhari izradili kao zajednički materijal u sklopu ovog projekta. Socijalno-radna zadruga Sfera planira domaću hranu ovog ljeta plasirati kroz štandove, koji će biti locirani na različitim lokacijama. Više o svemu, kažu, obavijestit će na svojim stranicama na društvenim mrežama. Savjet mladih grada Karlovca u Akvatici je održao panel na temu Mladi vlasnici OPG-a u gradu Karlovcu. Bila je to prilika da se mladi, ali i učenici srednjih škola upoznaju s procesom pokretanja i otvaranja obiteljskog gospodarstva. Sve se više aktualizira potreba za vlastitim uzgojem hrane, ali i pokretanjem vlastitog posla. Mladi su na panelu imali priliku čuti osobna iskustva poljoprivrednika koji su se odvažili i krenuli putem poljoprivrede. Pa dobro, mi smo otvorili OPG prije nekih 5 do 6 godina, mi smo, ajmo reći, nekim nasljedstvom, nego stvarno rodila se jedna ideja da stvorimo nešto za obitelj, nešto ono što nas zanima da radimo to i da od toga možemo živjeti, da nam to bude posao. Prije svega, druga strana je bila, jer u poljoprivredi uvijek imate nešto novo, znači iz dana u dan stvara se nešto novo i na kraju ovo, rezultati su tu. Udruga Nismo same u Karlovac je dovela njihov novi projekt, naziva Nisi sama, educiraj se uz zdravu kavu s nama. Cilj projekta je prevencija i promocija zdravlja i zdravih navika. Tako su se u Karlovačkoj Akvatici okupili građani i liječnici. Novi projekt Zdrava kava inovativan je, a građani imaju priliku sudjelovati u neformalnom razgovoru s liječnicima, stručnjacima iz različitih područja. Mogu postaviti pitanja vezana uz svoje zdravlje te dobiti brze i stručne odgovore. Cilj cijele ove inicijative je upoznati žene sa zdravim životom, načinama prevencije od malignih bolesti, ali i one kojima je dijagnosticirana bolest, osnažiti, ohrabriti, budući da smo i mi članice udruge sve preboljele rak dojke. Drago mi je da su se ovoj inicijativi odazvali brojni karlovački liječnici. Sportsko-rekreacijski klub Pedala Laganini i ove je godine povodom Dana državnosti organizirao biciklijadu putevima 110. brigade u počast svim poginulim pripadnicima ove proslavljene Karlovačke brigade. Riječ je o izazovnoj ruti dugoj 130 km koja je započela kod Muzeja Domovinskog rata na Turnju, gdje su zapaljene svijeće na spomeniku poginulim braniteljima. Biciklisti su nastavili putem Kamenskog, Karlovca, Rečice, Lasinje, Vojnića te nazad prema Turnju. Ta ruta je dosta zahtjevna, ima oko 125 km, ima dosta i brda i ravnice i brda i dobro, treba biti dobar biciklist. Tako. A vrijeme? A vrijeme je lijepo, vidite, kišice pada, to nama ne smeta pravim biciklistima. Naučeni smo već.
Na biciklijadi su sudjelovali i članovi 110. brigade koji su 90-ih na ovom području branili Karlovac. Za sve branitelje koji su se borili, a posebice za one koji su položili svoje živote za domovinu, vozi se ovaj maraton, kako se njihova žrtva nikada ne bi zaboravila. Ovo je 15. puta što u organizaciji Pedala Leganine, znači oni voze tom crtom bojišnice tu rutu. Hvala im na tome. Mi smo jedni od supokrovitelja i velim, neki naši članovi voze u toj utrci. Dan za sjećanje i sve obilježavanje, znači ovog mjeseca lipnja kada je osnovana brigada. Okupilo se 20-ak biciklista koji vjerno voze ovu rutu svake godine. Inače, Pedala Laganini organizira cijeli niz biciklijada i aktivnosti kroz cijelu godinu. Pa, iduće nam dolazi Tijelovska biciklijada, iza toga dolazi biciklijada Četiri rijeke, to nam je najljepša biciklijada, to je za dan grada Karlovca. Iza toga imamo županijsku biciklijadu, znači kroz sve gradove i općine Karlovačke županije. Iza toga ide pedala u Vukovar. Pa iza toga ide, seli se na more, pa onda među vremenu ima toga još. Znači stalno ste na biciklima? Stalno, manje više. Iako su pandemiji smanjene aktivnosti i službene biciklijade, ona same bicikliste nije spriječila u bavljenju omiljenom aktivnošću. Pa nama pandemija nije ni smetala, jer kad se čovjek na zraku, onda nema tih virusa, to samo udiše čisti zrak i slušaš kako ptice pjevaju. Nakon cjelodnevnog pedaliranja u popodnevnim satima, biciklisti su se vratili na početnu točku, Muzej Domovinskog rata na Turnju. Osim pedale Laganini, u Karlovcu postoji još jedna udruga koja okuplja entuzijaste za bicikliranje. Riječ je o biciklističkoj udruzi Mahično. Stari su tek 3 godine, no ljubitelji bicikliranja se druže i okupljaju već 10. Imaju tradicionalne pohode. U lipnju je to put prema Međugorju, a u kolovozu odlaze u Vukovar. Redovne rute su im one u Karlovačkoj županiji, za koje tvrde da su sjajne za bicikliste, kako zbog ljepote prirode, tako i očuvanih cesta i malo prometa. Inače, koristimo ove naše lokalne rute, gore penjemo Žumberak, vozimo prema Jaska i Pleševica, tamo prema Pisarovini, klasika i ide onaj smjer Oblinu. Imamo sreće ovdje iz Karlovca, možemo na sve strane krenuti, pa je široke izbor rute. U mjestu Čavle kod Rijeke održan je turnir Grobnik Kup. Nastupilo je 130 natjecatelja iz 15 klubova. Panda Karlovac tim nastupio je s 5 natjecatelja koji su osvojili ekipno prvo mjesto u konkurenciji kadeta i kadetkinja A. Nagradu za najboljeg kadeta osvojio je Marko Fičko, a za najbolju kadetkinju Sara Pejnović. Oskar Kovačić i Lucio Matozić iz tekvando kluba Prana nastupili su na G2 turniru Austria Open u Innsbrucku. Ondje je u 2 dana nastupilo više od 1000 natjecatelja iz više od 30 zemalja svijeta. Djelomice sunčano uz promjenjivu na oblaku, na kopnu još prije podne povećanu. Ponegdje će pasti malo kiše, vjerojatnije u gorskim predjelima te na sjevernom Jadranu, a moguće i poneki pljusak. Vjetar na kopnu uglavnom slab, a na Jadranu slabo do umjereno jugo i južni vjetar. Najniža jutarnja temperatura zraka u unutrašnjosti od 9 do 13, na Jadranu od 15 do 20, a najviša dnevna od 20 do 25 na kopnu, te od 24 do 27 duž obale. U gorskim predjelima te na sjevernom Jadranu mogućnost je kiše s ponekim pljuskom. Na cestama u Gorju te duž Jadranske i Ličke magistrale mogući su i odroni. Pojačan promet uz povremene zastoje i vožnje u koloni očekujemo na gradskim cestama, obilaznicama i prilaznim cestama, osobito u jutarnjim i poslijepodnevnim vršnim satima. Povodom hodnje Hrvatske vojske od Udbine do Knina pozivamo vozače na pojačan oprez od 5.10 do 9 sati od Udbine do Ondića te od 15 do 20.30 od Gračaca do Otrića. Tijekom hodnje kolona će se kretati uz prometno osiguranje nadležnih policijskih uprava i vojne policije. Očekuje se pojačan promet teretnih vozila na graničnim prijelazima sa Slovenijom i Bosnom i Hercegovinom uz povremeno duže čekanja.
Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti i doviđenja.